Je li moguće promijeniti svijet djeci u najsiromašnijim zemljama svijeta? Dječji zborovi okupljeni na humanitarnom koncertu za Marijine obroke u župi Blaženog Augustina Kažutića na Zagrebačkoj Peščenici pokazali su da je to moguće. Osim što su učinili nedjeljno popodne raspivanim i ispunili ovu crkvu radošću, ovim je koncertom 8 zborova svojim talentima i prikupljenim donacijama nahranilo 67 djece svojih vršnjaka. Ovu akciju smo pokrenuli zbog potrebe da se pomogne udruzi Marijinim obroci, da se pomogne djeci koja ovise o tim obrocima i da se naša djeca isto senzibiliziraju za probleme u svijetu i za ljubav prema bližnjim. Mi smo pratili udrugu Marijini obroci već više godina i sudjelovali smo donacijama u njihovim programima. Ali eto, kad je Bog odlučio da dođe i ova pjesma, kad je poslao inspiraciju, nastala je pjesma. Oko pjesme se pokrenuo cijeli ovaj projekt. Pozvali smo druge zborove i prijatelje iz drugih zborova da nam se pridruže. Jer smo već i do sada, već više od 20 godina organiziramo projekt Kroz nas se može promijeniti svijet. Pa smo u okviru tog projekta napravili ovaj koncert. Odazvali su nam se dječji zborovi Bajka, Cvrkutići, Kikići, Genijalci, Medenjaci, Arija, zbor 4. razreda osnovne škole Josipa Zorića iz Dugog Sela i dječji zbor Ivanovi Anđeli, župe Svetog Ivana Nepomuka i Stupnika. Svaki zbor predstavio se s dvije pjesme, a svi zajedno izveli su pjesme Kroz nas se može promijeniti svijet i pjesmu Za Marijine obroke. Gospođa Maja Rogić, voditeljica dječjih zbora Kikići Genijalci, nam se javila prošle godine da je dobila inspiraciju i da je napisala jednu divnu pjesmu koju je posvetila Marijinim obrocima. I tako je krenula naša suradnja. Zvali smo je prošle godine na humanitarnu večer Marijinih obroka u prosincu, gdje su predpremijerno prikazali i otpjevali ovu pjesmu koja nas je u biti oduševila. I tako kreće naša suradnja. Zato smo se i ovim povodom našli ovdje da ovi dječji zborovi koji su će darovati danas svoje talente, da pomognu da prikupe donacije za svoje vršnjake u nekim od najsiromašnijih zemalja svijeta. Velikim dijelom humanitarna udruga Marijini obroci ovisi o volonterima, pa evo ovi dječji zborovi Kikići Genijalci su ujedno naši ambasadori, ali danas su i naši volonteri jer šire upravo danas priču o viziji i misiji Marijinih obroka. Potaknuti ovim velikim dijelima i samih majki, pokrenuta je i kampanja Majčin dan pod nazivom Majci za ljubav. Kampanja je započela 22. travnja, a traje sve do 12. svibnja kad se i obilježava Majčin dan. Kroz ovu kampanju svi oni koji žele donirati za jedno ili više djece i nahraniti i osigurati im obroke dobit će prigodnu čestitku i prigodan poklon Marijinih obroka. Na ovaj način zahvaljujemo svim majkama za svaki pripremljeni obrok koji su nama dali, a ujedno svim majkama, volonterkama u našim programskim zemljama. Kako i riječi pjesme kažu, kroz njih se može promijeniti svijet. Iako djeca, mali zboraši pokazali su svoje veliko srce, puno ljubavi za svoje daleke male prijatelje.